Košarkaški klub Građanski krenuo je 1. septembra sa pripremama za narednu sezonu u Ligi 10. Za razliku od prošle sezone, Liga će ove godine brojati 10 klubova, jer zbog teške materijalne situacije prvaci Liga iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine nisu bili u mogućnosti da uzmu učešće u ovom takmičenju. Ekipa Građanskog je postala standardni član najboljih klubova Bosne i Hercegovine i ovo je pravi primjer kako se privatnim ulaganjima može napraviti kvalitetan i stabilan sportski kolektiv. U odnosu na prošlu sezonu ekipa je doživjela mnogo promjena. U ekipi je ostalo nekoliko standardnih igrača, a u prvoj fazi priprema bit će i njih nekoliko koji će boraviti na probi i od njihovog kvaliteta zavisit će njihov dalji angažman u Građanskom. Tim još u kompletiranju, nije definitivno još ništa, ali evo, naporno radimo, momci se zalažu maksimalno, a što se tiče ambicija vidjet ćemo sad kako se otvori, sigurno ćemo ići svaku utakmicu maksimalno. Ako se ukaže neka prilika za veći plasman, sigurno ćemo iskoristiti. To je saradnja sa Građanskim, kako su došao? Pa ovdje imam familiju u Bijeljini, moji su inače ovdje rodom, ja sam tu pitao trenera, došao sam da probam i pošao sam ovdje probam. Evo, 15. dana priprema, kako je zadovoljan sa svojom formom i kako je zadovoljan sa radom ovdje? Pa sa radom ovdje u klubu sam prezadovoljan, trener je odličan, baš dobro radimo. Svojom forma može i bolje uvijek, tako da trudimo se. Biće to sve dobro do početka sezone. Najveće pojačanje bijeljinski ligaš dobio je u novom šefu struke. Goran Šehovac se vratio košarci nakon višegodišnje pauze, a od ekipa u Bosni i Hercegovini trenirao je Slaviju i Bosnu, a pored ova dva kluba radio je i u mlađim selekcijama reprezentacije Bosne i Hercegovine. Ja smatram da je Bijeljina košarkaški grad sigurno ima tradiciju tu košarkašku. Sticajem neke okolnosti nisam prije došao u Bijeljinu da radim, mada je bilo poziva i ranije, ali eto, nikad nije kasno i smatramo da je ovo dobra sredina i da je prava košarkaška sredina i da ćemo raditi pravu stvar ove godine. Evo, počeli su pripreme za novu sezonu, kako ste zadovoljni dosadašnjim tokom priprema i koje su to neke ambicije kluba u ovoj narednoj sezoni? Mi smo sa pripremama krenuli 1. septembra. Sad je većinom akcenat na tim nekim fizičkim pripremama, znači nekoj bazičnom dijelu. Sigurno pored toga se lagano igravamo, već ove sedmice, krajem ove sedmice ćemo početi da se odigravamo prijateljske utakmice, momci rade naporno i vrijedno, ispunjavaju sve zahtjeve što se stavljaju pred njih. Mi smo još uvijek u fazi formiranja tima, ali kako vrijeme odmiče sve to poprima neke oblike i konture onoga što želimo. Do kraja septembra ekipa Građanskog bi trebala da kompletira igrački kadar, nakon čega bi uslijedile pripreme sa igračkim kadrom na koji trener Šehovac može da računa za narednu sezonu.